Dakle, evo svjetskog prvaka koji večeras ovdje brani titulu. Svi na noge, ne štedite dlanove. Veliki Poljak, svjetski prvak, Michał Turiński! Borba za titulu profesionalnog prvaka svijeta u super teškoj kategoriji po Vako Pro asocijaciji. Svjetskog prvaka. To nam je dužnost kao domaćina, svaka čast ovom čovjeku što se odazvao na naš poziv. Michał Turiński! Evo i njegovog pojasa kojeg je zaslužio u Japanu. Veliki pljesak za ovoga dečka, 108 kg težak, sve sami mišići. Nasuprot njemu, izazivač koji dolazi iz Republike Hrvatske. Velikim pljeskom pozdravimo i njega, Antonio Plazivac! Ne moram ni reći da dolazi iz Splita. Ajmo svi u glas, Dalmacija u mom oku. Svake noći za te Boga molim, divajući kamenu i draći. Kroacijo kamater te voli, umorna si, ali mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve džardine neka mi te kite. Kroacijo, iz duše te ljubi, ja te volim ka i mati dite. Kroacijo, iz ajmo, duše se, te ajmo, ljubi, pjesma. Ja te volim ka i mati dite. Ajmo refren, pjevajte svi. Još se sjećam oni riči, što bi uvijek priča ča ča. Nemoj sine nikud ići, tu je kamen, maslina i drača. Tek te rani korak ljuba, kapja vina, ajmo pjesma, to će ga ohrabriti. Tek ti duši, destina, a Hrvatsku si ne voli. Antonio Plazivac. Kategorija 94 plus kilograma, dakle obojca imaju po 108 kilograma, super teška kategorija. Meč predviđa pravila profesionalnog kickboksa, low kick, 5 runda po 3 minute. Veliki pljesak, ljudi, ovo je jednom u životu. Pojas koji će pripasti svjetskom prvaku, samo trebamo sačekati odgovor
Hoće li ga kući ponijeti izazivač Antonio Plazibat iz Solina, Solina iz Hrvatske, ili će se vratiti u Poljsku oko struka Mihala Turinskog, aktualnog prvaka svijeta. Radi se o Vako Pro asocijaciji. Vidjeli ste i neke statističke podatke, barem što se tiče visine i težine. Turinski 1,91 m visok, 108 kg težak. S druge strane, Plazibat je viši. Ima 196 cm, međutim puno je lakši, 95 kg. Borba je počela. Aperkat Turinskog za malo da prođe. Dobra razmjena low kickova i krošeja prije svega. Evo sad dobar kroše Turinskog, vrlo iskusan borac, to je njegova prednost. Ali s druge strane, Antonio Plazibat ima tu mladost, tu energiju, ostalom i rezultate iza sebe. Ne bi bio pod jedan izazivač, pod dva, on je najmlađi osvajač K1 turnira u japanskoj Saitama areni u Tokiju. Žali se Turinski na nepropisne udarce, zbog toga dva puta prekidana borba. Odlično Turinski radi nogama, ali uzvraća Plazibat rukama. Ajmo, podrška. Minuta i pol do kraja prve runde. Turinski se za sada opredijelio na kontru. Plazibat je taj koji napada. U njega je akcija, dok je kod Turinskog reakcija, ali sada je ovaj kroše završio tamo gdje je i trebalo. Vjerujem kako je Turinski malo poljuljan, ali kazao je i Plazibat u najavi ovog meča da Turinski dobro podnosi udarce i da ga je iznimno teško oboriti. Opet dobra serija Plazibata. Dobar direkt, nakon toga i low kick. Ponovo se Turinski žali na nizak udarac. Kraj prve runde iza nas, po onome što su moje oči vidjele, dopuštam da sam subjektivan, Plazibat je pokazao više. Ipak ovo ima veliki pljesak za Ivanu, ispričava se svoje stare prijateljice. Kad je vidio i zaboravio svoje ime, kako nije. Nastavak borbe, Plazibat naravno ima puno veću potporu navijača, Turinski ovaj put u borbu ulazi agresivnije.
Rekao sam, Plazibat je osvojio K1 World Grand Prix u Tokiju 2017. godine. Tada je imao 23 godine. Kasnije statistika, Torinski u problemima, high kick je prošao, odlična serija, ali sudac prekida. Upozorenje za Torinskog. Prošao je onaj jedan high kick i Turinski se našao u velikim problemima. Da dovršim priču, dakle, s 23 godine je Plazibat osvojio turnir u Japanu. Drugi najmlađi u povijesti, od njega je brži bio samo legendarni Peter Ertz iz Nizozemske. Nakon početne razmjene i u ovoj drugoj rundi Plazibat je taj koji dominira, zadaje više čistih udaraca, izgleda aktivnije u ringu. Tako je sve na momentu. Izbacite svoju energiju iz sebe, nikad ne pustite se. Opet jedan kroše koji je za malo završio punom snagom na bradi Turinskog. Turinski pomalo čuva snagu, vidite da bježi uvijek prema užetima. Plazibat troši dosta energije, dosta snage. Tjelesna sprema mora biti vrhunska da bi se jedna ovakva borba odradila do kraja. Izvrstan udarac Plazibata, ali pokazuje se da je Turinski iznimno otporan na ove snažne udarce i dalje stoji na nogama. Pokušava sada iskoristiti situaciju Plazibat, međutim Turinski se još uvijek dobro brani. Dvije od pet rundi su iza nas. Mislim da je jasno da sada, kako stvari stoje, Antonio ima prednost. Početak treće runde je pred nama. Ima malih problema Turinski sa štitnikom za zube. Turinski je od Dževada Poturka uzeo naslov svjetskog prvaka. Pobjedio ga je, ako se ne varam, u dva navrata. Od tada u Poljskoj se nalazi ovaj pojas koji pripada pobjedniku. Sad opet fantastičan udarac Plazibata. I u problemu, Turinski, može li niti nokaut? Može, Plazibat je nokautirao Poljaka koji ne vjerujem da će se uspjeti pridići. U nokdaunu je, svjetski naslov ide u Solin, nevjerovatan završetak ove borbe. Turinski
Zrinski je od samog početka bio u podređenom položaju, ali vjerujem i da najveći optimisti nisu očekivali da će ova borba završiti ovako brzo i ovako atraktivno. Turinski ne može nastaviti meč. Antonio Plazibat, svjetski prvak u kickboksu, disciplina low kick, super teška kategorija, zasluženo bolji je bio Solinjanin od prve pa i naravno do zadnje sekunde. Turinski na koljenima, neće plakati, ali pojas svjetskog prvaka uz ovaj prigodni ples ide u Solin, ide u Republiku Hrvatsku. I 4 godine ima Plazibat i već je na vrhu svijeta, svjetski prvak. Nemam tu statistiku, ali ne bi me iznenadilo da je i najmlađi svjetski prvak u kickboksu u povijesti. Fantastično, najkvalitetnija borba večeri, očekivano, no nije očekivano da Turinski praktično padne u nesvijest od ovog udarca i izgubi naslov svjetskog prvaka. Uspio se Turinski oporaviti i morat će poslije ovog proglašenja pružiti ruku boljem od sebe Antoniju Plazibatu. Antonio Plazibat, klasični nokaut! Svaka čast na srčanoj borbi. Fer sportski pozdrav, čuli ste iz službenog spikera, klasični nokaut Antonija Plazibata. Vjerovatno će pružiti Plazibat Turinskom i prigodu za rematch. Bilo kako bilo, povijest ispisana u Ljubuškom na 23. memorijalnom kupu Ludvig Pavlović. Antonio Plazibat osvojio naslov svjetskog prvaka, a sada će dobiti i pojas s kojim će otići doma. Čestitke još jedan put, odlično odradio ovu borbu, ne zaslužio ovaj pojas i naslov. Novi prvak svijeta, Antonio Plazibat!